Tijekom 17. i 18. stoljeća Karibi su se pretvorili u pozornicu stvarne priče toliko intenzivne da je rodila besmrtne mitove, eru pravih karipskih pirata. Njegovim vodama plovili su legendarni likovi poput Edvarda Teacha, poznatijeg kao Crnobradi, koji je sa svojom bradom zapaljenom sumpornim fitiljima terorizirao svaku posadu. Henrya Morgana, velškog korzara koji je opljačkao Panamu i završio kao guverner Jamajke. Ili Anne Bonny i Mary Read, dvije žene koje su prkosile pravilima svog vremena i borile se jednako žestoko kao i svaki muškarac. Oko njih su nastale legende o skrivenim blagom, tajnim kartama i kletvama koje i danas hrane narodnu maštu. Kaže se da plijen Crnobradog nikada nije pronađen, da Morganove zlatne škrinje leže pod pijeskom obale Hondurasa i da španjolski galeoni potopljeni kraj Bahama još uvijek čuvaju neprocjenjiva bogatstva. Karibi nakon otkrića Amerike. Dolazak Kristofora Kolumba na Karibe 1492. označio je prekretnicu u svjetskoj povijesti. Od trenutka kada se španjolska ekspedicija iskrcala na Guanahani, Karipsko more prestalo je biti nepoznata proširenja Atlantskog oceana i postalo logističko i strateško središte najvećeg transoceanskog carstva svog vremena. Mali otoci naseljeni zajednicama Taino i Kariba iznenada su postali ključni dijelovi unutar imperijalne mreže namijenjene vađenju resursa, kontroli pomorskih ruta i osiguranju političke i vjerske dominacije španjolske krune nad novim svijetom. Dolazak Europljana nije donio samo kolonizaciju, već i potrebu uspostavljanja sustava koji bi štitio stalni tok bogatstva prema Iberskom poluotoku. Karibi su postali polazna točka tog pothvata. Tijekom svog prvog putovanja, Kolumbo je u karipskim otocima identificirao strateški položaj zbog njihove geografske lokacije. Služili su kao prirodna stanica između Europe i nedavno otkrivenog kontinenta. U svojim sljedećim ekspedicijama osnovao je naselja poput La Navidad na Hispanioli, a kasnije Izabele, s ciljem uspostavljanja stalne prisutnosti koja bi omogućila istraživanje unutrašnjosti i organiziranje vađenja zlata. Hispaniola je postala prvo administrativno središte Španjolskog carstva u Americi, a ubrzo zatim slijedile su Kuba, Porto Riko i Jamajka. S tih mjesta Španjolci su počeli kartirati Karibe, crtajući pomorske rute koje povezuju otoke međusobno i povezuju arhipelag s kopnom i atlantskim lukama Seviljom i Cadizom. Otkriće zlata u rijekama i planinama Hispaniole izazvalo je groznicu bogatstva koja je privukla doseljenike, vojnike i kraljevske službenike. Prve rudnike počeli su raditi u velikom opsegu, prisiljavajući krunu da uspostavi birokratski aparat za evidentiranje quinto real, poreza koji je zahtijevao predaju 20% ukupnog izvađenog metala kraljevskoj riznici. Svaki brod koji je isplovio iz Kariba bio je pažljivo pregledan i morao je deklarirati cijeli teret. Međutim, pohlepa doseljenika i službenika dovela je do nastanka paralelnih švercerskih mreža u kojima je dio zlata bio skriven i poslan tajnim rutama. Te su ilegalne aktivnosti privukle pažnju francuskih i engleskih mornara, koji su shvatili da kontrola mora znači kontrolu bogatstva. Karipsko more počelo se ispunjavati španjolskim brodovima koji su prevozili zlato i zalihe između otoka. Prvi kolonijalni gradovi, poput Santo Dominga i San Juana, postali su luke iz kojih su brodovi isplovljavali prema Pirinejskom poluotoku. Ti su gradovi ubrzo bili utvrđeni zidovima i topovima, jer su se nekoliko godina nakon otkrića počele širiti glasine o neprijateljskim napadima. Francuska, koja nije prihvaćala teritorijalne koncesije koje je Papa Aleksandar VI dodijelio Španjolskoj i Portugalu, poslala je bretonske mornare u Karibe službeno radi trgovine, ali zapravo kako bi presretali pošiljke zlata i domorodačkih robova. Uvođenje sustava flota početkom 16. stoljeća bilo je izravni odgovor na te prijetnje. Španjolska je strogo organizirala svoje pomorske rute. Svake godine, u određenim datumima,
Cijela flota isplovljavala je iz luke u Sevilji, prelazila Atlantik u konvoju i po dolasku u Karibe razdvajala se u različitim smjerovima. Na povratku brodovi su se okupljali u Havani kako bi zajedno prešli ocean, zaštićeni ratnim brodovima. Ova mjera bila je potrebna jer bi tropske oluje mogle raspršiti brodove, a neprijateljski napadi postajali su sve češći. Karipsko more prestalo je biti slobodan prostor i postalo koridor pod kontrolom španjolske vojne moći. Rastući tok bogatstva promijenio je percepciju Kariba u Europi. Izvještaji poslani u Madrid govorili su o rudnicima zlata, plantažama šećera, stoci i afričkim robovima koji su masovno dovodili kako bi zamijenili domorodačko stanovništvo, razoreno bolestima i prisilnim radom. Svaki brod koji je dolazio u Španjolsku sa zlatom ili srebrom jačao je moć Španjolskog carstva, ali također povećavao ogorčenje drugih sila. Engleska, koja je prolazila kroz razdoblje konsolidacije monarhije pod Henrikom VIII i kasnije Elizabetom I, počela je s zabrinutošću promatrati kako njezin kontinentalni rival stječe bogatstvo bez otpora. Vjerska suparništva između katolika i protestanata prenijela su se na more, a Karibi su postali glavno mjesto te borbe za nadmoć. Španjolske trgovačke rute prolazile su kroz plitke vode, nenaseljene otoke i teškoplovne tjesnace, što je galeone prisiljavalo da slijede predvidljive putove. To je neprijateljima davalo prednost. Dovoljno je bilo poznavati vjetrove i struje kako bi presreli flote na povratku u Europu. Francuska je pokrenula prve organizirane napade na španjolske brodove 1520-ih, dok je Engleska počela financirati privatne ekspedicije sredinom stoljeća. Karibi su postali more nadzirano od strane nevidljivih neprijatelja, gdje su brodovi morali ploviti u čvrstom formatu i stalno biti na oprezu. Španjolske kronike tog vremena bilježe sukobe u vodama oko Kube, Portorika i Bahama, gdje napadači nestaju nakon što osvoje plijen. Rast krijumčarenja također je oslablio španjolski monopol. Španjolski kolonisti počeli su tajno trgovati s Francuzima i Englezima, isporučujući stoku, kožu i šećer u zamjenu za jeftinije europske proizvode nego iz Sevilje. To ne samo da je potkopalo autoritet carstva, već je omogućilo suparničkim silama uspostavljanje špijunskih mreža unutar Kariba. Svaka španjolska luka postala je promatračka točka za neprijatelje koji su proučavali obranu, rute i vrijeme isplovljavanja. Karibi, koji su početkom 16. stoljeća gotovo isključivo pripadali Španjolskoj, brzo su se pretvorili u multilateralni prostor gdje su se susretali legalni trgovci, ilegalni korzari, očajni kolonisti i kraljevstva u izravnoj borbi za nadmoć nad oceanom. S ekspanzijom prema kontinentu, osobito nakon otkrića Meksika od strane Hernana Corteza 1519. i Perua od strane Franciska Pizara 1532. Karibi su postali točka povezivanja kontinentnog bogatstva i europskih luka. Sve je moralo proći tim morem. Rute iz Veracruz, Cartagene de Indias i čak Portobela spajale su se u Havani, tvoreći vitalnu arteriju za carstvo. Ali ta predvidljivost pretvorila je Karibe u idealno mjesto za pojavu nove klase neprijatelja koji nisu ratovali za slavu nacije, već za izravno osvajanje zlata koje je teklo među valovima zapadnog Atlantika. Rađanje piratstva, prvi napadi na Španjolsko carstvo. Početkom 16. stoljeća, dok je Španjolsko carstvo učvršćivalo svoju vlast u Karibima i osnivalo prve trajne gradove na Hispanioli, Kubi i Portoriku, počeli su dolaziti alarmantni izvještaji o stranim brodovima koji su kružili pomorskim rutama. Prvi službeni spomeni piratskih napada datiraju iz 1523. godine, kada su brodovi iz Francuske uočeni blizu obala Antila, presrećući galeone natovarene zlatom iz karipskih rudnika. Ti ljudi bez uniforme i djelujući bez zakonske dozvole napadali su brzo i nestajali među vodama bez traga. Nisu odgovarali ni jednoj vlasti osim svojoj vlastitoj ambiciji. Španjolska je te napadače nazvala luteranima, ne samo zbog njihova francuskog podrijetla,
nego i zato što su predstavljali heretički izazov protiv katoličkog i monarhijskog poretka koji su nastojali nametnuti u novom svijetu. Francuski pirati, osobito oni iz Normandije i Bretanje, bili su prvi sustavni pomorski neprijatelji protiv španjolskog monopola. Iskoristili su znanje pasatnih vjetrova i strateški se postavljali na prirodne pristupe Karibima, čekajući prolazak brodova koji su se vraćali prema Sevilji. Kolonijalne kronike govore o tome kako su male lađe, zvane pinase i filiboti, napadale najsporije španjolske brodove iz flote, prisiljavajući ih na predaju prijetnjom smrću. Za razliku od legitimnih korsara, ti pirati nisu nosili nikakvu dozvolu i stoga su bili smatrani neprijateljima svih naroda. Međutim, njihovi napadi odgovarali su političkim interesima Francuske, koja nije samo tolerirala njihovo postojanje, nego ih je u nekim slučajevima opskrbljivala oružjem i zaliha. Jedan od prvih dokumentiranih napada dogodio se kod otoka San Juan 1528. godine, kada je skupina francuskih pirata zauzela brod natovaren zlatom za krunu. Plijen je prebačen u tajne luke na atlantskoj obali Francuske, gdje je nezakonito prodan na lokalnim tržištima. Ovaj je događaj uznemirio kuću za trgovinu u Sevilji, koja je obavijestila kralja Karla I o rastućoj prijetnji u Atlantiku. Odgovor je bio trenutni. Španjolska je naredila gradnju bržih ratnih brodova, utvrđivanje Havane i uvođenje sustava konvoja. Međutim, ove mjere nisu uspjeli odvratiti pirata, koji nisu morali napadati cijele flote da bi ostvarili dobit, već su napadali izolirane ciljeve, uvijek se krećući u sjeni. Uspon piratstva bio je potpomognut privremenim slabljenjem španjolske prisutnosti na Karibima. Mnoge njihove brodove preusmjerili su na podršku kontinentalnim kampanjama Karla V protiv Francuske i Svetog Rimskog carstva. To je ostavilo nezaštićene trgovačke rute na Antilama koje su postale omiljeni cilj pirata. Pljačkanje brodova nije im bio jedini cilj. Neki su pirati počeli iskrcavati u luke i priobalna naselja, pljačkajući skladišta i uzimajući zarobljenike. Indijanska sela i španjolska naselja napadana su na Hispanioli i Kubi, što je među kolonistima izazvalo stalni osjećaj nesigurnosti. Jedan od najznačajnijih događaja dogodio se 1537. godine, kada je francuski pirat François Leclerc, poznat kao drvena noga zbog svoje drvene proteze, predvodio ekspediciju koja je opljačkala grad Santiago de Cuba. Njegovi su ljudi spalili vladine zgrade, ukrali zlato pohranjeno u riznici i tražili otkupninu kako bi spriječili potpuno uništenje grada. Ovaj napad označio je prekretnicu u povijesti Kariba jer je pokazao da čak i utvrđena naselja mogu pasti pred dobro organiziranom piratskom flotom. Španjolska je odgovorila slanjem više trupa i stvaranjem lokalnih milicija, no šteta je već bila nanesena. Mit o španjolskoj nepobjedivosti bio je slomljen. Napadi na Španjolsko carstvo nastavili su rasti tijekom 1540-ih i 1550-ih. Manji karipski otoci poput Guadelupea i Martinika počeli su biti korišteni od strane pirata kao točke opskrbe. Iako su službeno pripadali španjolskoj vlasti prema međunarodnim ugovorima, u praksi su bili teritoriji bez stalne vojne prisutnosti, što je piratima omogućilo da ih koriste kao privremena skloništa. Odatle su popravljali svoje brodove, spremali plijen i planirali nove napade. Tropska prašuma nudila je gotovo neprobojne skrivene zaklone, dok su grebeni i sprudovi štitili pirate od velikih španjolskih galeona koji su imali preveliku potpunost da bi plovili u plitkim vodama. Fenomen piratstva dobio je novu dimenziju kada su neki engleski mornari počeli oponašati Francuze. Engleska, u svom vlastitom procesu raskola s katoličkom crkvom i rivalstva sa Španjolskom, tiho je dopuštala svojim pomorcima da napadaju španjolske brodove, iako još nije bila deklarirana ratna situacija. Engleski su pirati počeli djelovati na Bahamama i u Jukatanskom kanalu, uništavajući ribarska područja, pljačkajući indijanske robove i otimajući zlatne terete.
Ovi prvi napadi nisu imali još uvijek izričitu podršku engleske krune, ali su postavili temelje za kasniju transformaciju piratstva u političko oružje. Kako su napadi postajali sve intenzivniji, Karipsko more postalo je neformalna zona rata. Španjolske vlasti počele su izdavati tajne izvještaje u kojima su Karibe opisivale kao nemirno more preplavljeno neprijateljima bez imena. Polasci galeona prema Španjolskoj morali su se stalno odgađati zbog potrebe za dodatnim pratnjama. Kolonisti su počeli graditi obalne stražarske kule, dok su španjolski guverneri tražili više topova, više vojnika i više brodova. Španjolsko carstvo shvatilo je da problem nije bio samo u običnim gusarima. Oblikovao se globalni sukob za kontrolu trgovinskih putova, u kojem su gusari bili samo prvi val dubljeg imperijalnog napada. 1559. godine španjolske vlasti izvijestile su da su gusarski napadi dosegli čak i obale Pirenejskog poluotoka s napadima kod Kadiza i Galicije. Gusari više nisu bili isključivo američki fenomen, već dio sustava ekonomske ratne igre koji su u sjeni podržavale suparničke sile. Prvi karipski gusari nisu nastali kao legendarne figure ili romantični buntovnici, već kao agenti geopolitičkog kaosa, spremni pljačkati blago najmoćnijeg carstva na svijetu prije nego što stigne u sigurnu luku. Uspon korsara s kraljevskom patentom. Prijelaz iz 16. u 17. stoljeće označio je odlučujući preokret u povijesti Kariba. Piratstvo je prestalo biti tajna pojava i pretvorilo se u strateški alat europskih kruna. Sukobi između Španjolske, Engleske i Francuske narasli su do te mjere da su napadi na pomorsku trgovinu smatrani legitimnim načinom slabljenja neprijatelja bez potrebe za formalnim izjavama rata. U tom je kontekstu nastao korzari, mornari, koji su djelovali s patentom ili pismom o korzi koje im je izdavao njihov vladar, što im je omogućilo pljačkanje neprijateljskih brodova u ime krune. Ova nova figura razlikovala se od običnog pirata ne metodama, već pravnim statusom. Njihova su djela bila zaštićena službenim dokumentom koji je krađu pretvarao u domoljubni čin, a plijen u porezni prihod. Engleska je bila prvo kraljevstvo koje je shvatilo potencijal ove taktike. Tijekom vladavine Elizabete I, rivalstvo sa Španjolskom dostiglo je kritične razine. Protestantska reforma je razbila vjersku ravnotežu u Europi, a američko bogatstvo koje je dolazilo u Sevilju financiralo je vojske Filipa II. Suočena s ovom prijetnjom, engleska monarhija odlučila je odgovoriti ne zemaljskom vojskom, već ratom korzara. Kraljica je počela izdavati tajne patente iskusnim kapetanima, dopuštajući im da pljačkaju španjolske brodove. Ovi su dokumenti utvrdili da će dio plijena biti predan kruni, dok će ostatak biti podijeljen između kapetana i posade. Tako su nastale osobe poput Johna Hawkinsa i Francisa Drakea, koji su postali prvi poznati engleski korzari. Francis Drake započeo je svoju prvu misiju na Karibima 1572. godine s ciljem napada na španjolske luke iz kojih su plovili blago. Sjeo je u Nombre de Dios na Panamskoj obali i iako nije uspio izravno zarobiti zlato, otkrio je postojanje mula koje su prevozile srebro iz unutrašnjosti kontinenta prema Karibima. Drake je organizirao zasjede na putevima, presrećući kopnene karavane, metodu koju nijedan prethodni pirat nije koristio. Njegove su operacije pokazale da kontrola Kariba nije ovisila samo o moru, već i o kopnenim rutama koje su opskrbljivale luke. 1573. godine uspio je ukrasti dio blaga na poznatoj cesti Kraljevske križice, a zatim se povukao u Englesku, gdje je dočekan kao nacionalni heroj. Francuska je s druge strane bila pionir u upotrebi korsara na Sjevernom Atlantiku, posebno u regiji Newfoundlanda i La Manchea. Sredinom 16. stoljeća počela je primjenjivati ovu praksu u Karibima, izdavajući patente mornarima koji su djelovali s malih Antila. Jacques de Sores bio je jedan od prvih francuskih korsara koji je djelovao s kraljevskim patentom. 1550.
1995. godine napao je i opljačkao Havanu, zaposjedajući njezine blago i spalivši grad. Njegov napad pokazao je ranjivost glavnih španjolskih utvrda i prisilio krunu na izgradnju trajnih utvrda u najvažnijim lukama Kariba, čime je započeo vojni naoružavajući se koji će trajati desetljećima. Patenti za korsare nisu samo legalizirali pljačkanje, već su stvorili i novu ekonomiju temeljenu na plijenu. Engleske i francuske luke pretvorile su se u centre gdje se prodavala roba zaplijenjena na Karibima. Lukačka su se gradovi počeli obogatiti porezima koje su plaćali korzari, koji su pak financirali nove ekspedicije. Ova legalizirana piratstvo omogućila je europskim kraljevstvima da izazovu španjolski trgovinski monopol, a da se nisu izravno suočili s njegovom moćnom flotom. Korsari su tako postali instrumenti tajnog rata financiranog prisvajanjem tuđeg bogatstva. Nastanak korsara poklopio se s postupnim opadanjem španjolske pomorske moći. Krajem 16. stoljeća Španjolska je bila iscrpljena ratovima u Nizozemskoj i borbom protiv Osmanlijskog carstva. Izgradnja nepobjedive flote za invaziju Engleske 1588. godine iscrpila je državne financije. Nakon što je invazija propala, mnogi španjolski brodovi su uništeni ili raspršeni. Gubitak nepobjedive flote označio je prekretnicu u pomorskoj kontroli Atlantskog oceana. Engleski korsari iskoristili su ovu slabost za intenziviranje svojih napada, osvajajući galeone i stječući velike količine zlata i srebra bez značajnog otpora. Na Karibima korzarski je fenomen doveo do novog društvenog ustroja na moru. Posade su birale svoje kapetane glasovanjem i uspostavljale ravnomjerno podjelu plijena. Iako su se borili u ime kraljeva i kraljica, njihov svakodnevni život bio je podređen unutarnjim pravilima temeljenim na relativnoj jednakosti među članovima posade. Ova demokratska struktura bila je jedna od najuočljivijih karakteristika korsarskog fenomena i postavila je temelje za organizaciju budućih bucanera. Korsari su djelovali iz utočišta na otocima poput Barbadosa, Martinika i Tortuge, gdje su mogli popraviti svoje brodove i regrutirati nove ljude. Ta su utočišta postala poluneovisne zajednice koje su izazivale vlast europskih sila. Zakonska valjanost korzara nije spriječavala da ih neprijatelji smatraju piratima. Za Španjolsku nije bilo razlike između pirata i korzara. Obojica su bili pljačkaši koji su napadali njihove brodove i gradove. Španjolska vlada izdala je naloge za uhićenje figura poput Francisa Drakea i Jacquesa de Soresa, izjavljujući da, ako budu uhvaćeni, trebaju biti pogubljeni kao zločinci. Ipak, europske su krune nastavile pružati podršku korsarima, nudeći im utočište i pravnu zaštitu u svojim lukama. Piratstvo se tako pretvorilo u geopolitički sukob u kojem je svaki napad bio dio šire strategije slabljenja španjolske hegemonije. Proširenje korzara privuklo je pomorce svih društvenih slojeva. Oslobođeni plemići, seljaci bez zemlje, obrtnici, bjegunci robovi i bespatrični avanturisti pridružili su se korsarskim posadama s nadom da će steći bogatstvo koje ne bi mogli postići drugim sredstvima. Ekspedicije su postajale odvažnije, napadajući ne samo usamljene brodove, već i utvrđene luke. 1586. godine Francis Drake predvodio je napad na Santo Domingo i Cartagena de Indias, privremeno zauzevši oba grada i tražeći otkupnine u zlatu i srebru kako bi izbjegao njihovo uništenje. Ovi udarci pokazali su da ni najvažniji centri španjolske kolonijalne moći nisu bili sigurni. Nastanak korzara nije bio marginalni fenomen, već izravan rezultat novog svjetskog poretka u kojem je ocean postao glavno bojište ekonomske moći. Europske su sile shvatile da je dominacija na moru značila dominaciju nad trgovinom, a dominacija trgovinom značila je kontrolu nad političkom budućnošću svijeta. S tim shvaćanjem korsari su postali strateški alati, financirani od strane monarha i zaštićeni nacionalnim zakonima, koji su preoblikovali Karibe u najsporniju scenu na svijetu u 17. stoljeću.
Španjolski pad i vakuum moći na Karibima. Početkom 17. stoljeća Španjolsko carstvo suočavalo se sa strukturnim iscrpljivanjem koje je oslabilo njegovu prisutnost na Karibima. Kontinuirani ratovi u Europi protiv Engleske, Francuske i Nizozemske iscrpili su financijske resurse kraljevine, koja je bila prisiljena tijekom stoljeća nekoliko puta proglasiti bankrot. Ogromno bogatstvo iz Amerike više nije bilo dovoljno za održavanje vojne mašinerije carstva, a velik dio zlata i srebra poslanog iz Novog svijeta odmah je iskorišten za otplatu dugova stranim bankarima. Pomorske obrane počele su propadati, brodovi su starili bez zamjene, a kolonijalne garnizone su imale nedostatak vojnika. Ovo vojno slabljenje izravno se odrazilo na Karibe, gdje su španjolske trgovačke rute postale ranjive na strane napade. Dok je Španjolska gubila moć, Engleska, Francuska i Nizozemska jačale su svoju pomorsku moć i kolonijalne ambicije. Engleska je preživjela prijetnju nepobjedive flote 1588. godine i izniknula kao nova pomorska sila Atlantika. Francuska je nakon unutarnjih vjerskih sukoba ujedinila svoje kraljevstvo pod Henrikom IV. I uspostavila ekspanzionističku politiku temeljen na transoceanskoj trgovini. Nizozemska, nedavno neovisna o Španjolskoj, postala je financijsko i pomorsko središte prve klase, s trgovačkom flotom koja je brojčano nadmašivala Španjolsku. Ove sile primijetile su da su Karibi slaba karika Španjolskog carstva, strateško mjesto na kojem se koncentriralo bogatstvo bez odgovarajuće zaštite. Gubitak teritorijalne kontrole bio je postupan. Krajem 16. stoljeća Španjolci su dominirali većinom karipskih otoka, ali mnogi su bili nenaseljeni ili su imali samo minimalnu prisutnost. Kruna je davala prioritet osvajanjima na kontinentu, posebno u Meksiku i Peru, zanemarujući male Antilske otoke. To je omogućilo engleskim, francuskim i nizozemskim kolonistima da se nastane na otocima kao što su Barbados, Sveti Kristofor, Guadalupe i Martinik, osnivajući plantaže i utvrđene luke. Španjolci nisu imali sredstva da istjeraju ove strane naseljenike, što je značilo postupni gubitak kontrole nad Karibima. Ekonomija carstva također je ušla u krizu. Američko srebro izazvalo je nekontroliranu inflaciju u Europi, smanjujući vrijednost metala i povećavajući cijene dobara. U međuvremenu krijumčarenje se proširilo cijelim Karibima. Španjolski kolonisti počeli su ilegalno trgovati s Englezima i Francuzima, nabavljajući proizvode po nižim cijenama nego oni poslani iz Seville. Ova nezakonita trgovina dodatno je oslabila španjolsku vlast, jer je smanjila prihode kraljevske riznice i omogućila suparničkim silama uspostavu ekonomskih mreža unutar španjolskih teritorija. Karibi su postali bojište moći koje su činili različiti akteri. Kako je španjolska prisutnost opadala, korzari su počeli slobodnije zauzimati pomorski prostor. Nezaposleni otoci nudili su prirodna skloništa, gdje su se popravljali brodovi, pohranjivao plijen i organizirali novije ekspedicije. Otoci poput Tortuge, smješteni na sjeveru Hispaniole, pretvorili su se u piratske baze pod kontrolom francuskih mornara koji su djelovali bez izravnih naredbi od kralja, ali uz prešutno odobrenje francuskih kolonijalnih vlasti. Englezi su učinili isto na Bahamama, dok su Nizozemci koristili Curacao i Arubu kao središta krijumčarenja. Pogoršanje španjolske mornarice bilo je ključni faktor. Tijekom prve polovice 17. stoljeća Španjolska je izgubila mnoge brodove zbog oluja, neprijateljskih napada i brodoloma. Nedostatak resursa spriječio je njihovu zamjenu. Indijske flote i dalje su polazile prema Karibima po bogatstva kontinenta, ali su imale sve manje pratnje. Pirati, svjesni ove slabosti, počeli su presretati brodove na strateškim točkama poput Bahamskog kanala i prolaza vjetrova. Predvidljivost ruta i smanjena pomorska zaštita učinili su Karibe idealnim mjestom za sustavno pljačkanje. Politički pad carstva postao je očigledan nakon smrti Filipa II. 1598. Njegovi nasljednici nisu imali istu stratešku viziju i nisu uspjeli održati kontrola nad ogromnim kolonijalnim posjedima.
30-godišnji rat, koji je započeo 1618. potrošio je preostale resurse monarhije, koja je bila prisiljena povući trupe iz Kariba kako bi ih poslala na europske fronte. Ova preraspodjela ostavila je karipske luke s minimalnim posadama, što je omogućilo neprijateljima da zauzmu ključne točke bez značajnijeg otpora. Osnivanje privatnih trgovinskih tvrtki od strane Engleske i Nizozemske formaliziralo je kolonijalnu ekspanziju i pretvorilo pljačkanje španjolskog bogatstva u državni poduhvat. Slabost Španjolske odražavala se ne samo na moru, već i na kopnu. Kolonijalni gradovi počeli su trpjeti nedostatak hrane, oružja i municije. Slanje pojačanja s poluotoka postalo je sporadično, a mnoge obalne obrane ostale su napuštene. Godine 1628. nizozemski korzar Piet Hein uhvatio je španjolsku flotu srebra u zaljevu Matanzas na Kubi i osvojio cijelo blago koje je išlo prema Sevili. Ovaj razoran udarac pokazao je svijetu da carstvo više nije moglo jamčiti sigurnost svojih pomorskih ruta. Zlatni plijen Kariba, umjesto da obogati Španjolsku, počeo je financirati njezine neprijatelje. Španjolska reakcija bila je ograničena, iako je pokušala ojačati utvrde ključnih luka poput Cartagene de Indias, San Juana u Portoriku i Havane, nedostajali su joj resursi za zaštitu svih otoka. Mnogi su ostali napušteni ili sa simboličnom prisutnošću. Karibi su prestali biti isključivo Španjolsko more i postali teritorij podijeljen među nekoliko moćnosti. Slabost carstva otvorila je vakuum moći, koji su brzo popunili pirati, korzari i strani kolonisti, koji su uspostavili nove oblike vlasti temeljenih na pomorskom pravu i podjeli plijena. Pad Španjolske nije značio odmah povlačenje, već postupnu tranziciju prema novom poretku u kojem će Engleska, Francuska i Nizozemska rivalizirati za kontrolu atlantske trgovine. Karibi su postali središnja scena ovog imperijalnog rivaliteta, prostor gdje su zlato, srebro i šećer cirkulirali uz topove i strane zastave, dok su pirati postali izravni korisnici kolapsa španjolske pomorske monopola. Rođenje bukavaca i filibustera sredinom 17. stoljeća na Karibima se pojavila nova klasa slobodnih ljudi, nevezanih ni za jedno carstvo, koji su živjeli izvan zakona na otocima zaboravljenima od europskih sila. To su bili bukineri, čije podrijetlo potječe od francuskih lovaca koji su se naselili na zapadnom dijelu otoka Hispaniola i na otoku Tortuga. Naziv bukiner dolazi od francuske riječi bukan, koja se odnosi na domorodačku tehniku dimljenja mesa na drvenim rešetkama. Ti su ljudi, uglavnom bjegunci, dezerteri i pustolovi bez zemlje, lovili divlju stoku i prodavali sušeno meso brodovima koji su prolazili Karibima. Iako je njihova djelatnost u početku bila trgovačka, izolacija i stalni sukobi sa španjolskim vlastima potaknuli su ih na piratstvo. Španjolska je smatrala njihova naselja nezakonitima te je više puta slala trupe da ih protjeraju. Svaki pokušaj protjerivanja samo je ojačao otpor bukinera i učvrstio njihov identitet kao neprijatelja carstva. Bukineri su svoju glavnu bazu uspostavili na otoku Tortuga, smještenom sjeverozapadno od Hispaniola. Otok je pružao prirodnu obranu sa strmim liticama i dubokim zaljevima gdje su se brodovi mogli sakriti. Tamo su stvorili samoupravne zajednice u kojima nije bilo plemstva ni društvene hijerarhije. Odluke su se donosile kolektivno, a bogatstvo se pravedno dijelilo nakon svake ekspedicije. Taj društveni model, bez presedana u kolonijalnom svijetu, privukao je engleske i nizozemske mornare, koje su također protjerali Španjolci. Tortuga je postala prvo piratsko središte Kariba, mjesto gdje su ljudi različitih nacionalnosti živjeli pod jednim pravilom: napadati španjolsku moć i dijeliti plijen bez uplitanja kraljeva. S vremenom su bukineri napustili lov na kopnu i okrenuli se moru. Pretvarali su male brodove u brze jedrilice sposobne ploviti plitkim vodama i pobjeći španjolskim galijama. Ti su brodovi, zvani balandre i pinase, mogli s lakoćom manevrirati između karipskih otočića i grebena.
bukineri su počeli presretati trgovačke brodove, otimajući terete šećera, duhana, kože, a ponekad i srebra ili zlata. Budući da nisu imali službenu luku za prodaju plijena, sklapali su tajne dogovore s francuskim i engleskim trgovcima koji su dolazili na obale Tortuge razmjenjivati oružje i barut za ukradenu robu. Ta polutajna trgovačka mreža omogućila im je napredak i financiranje sve smjelijih ekspedicija. Lik filibustera pojavio se kao evolucija morskog bukinera. Za razliku od bukinera koji je mogao kombinirati lov i piratstvo, filibuster je bio isključivo morski pirat. Njegovo ime dolazi od nizozemske riječi vrijbuiter, što znači slobodni razbojnik, a Francuzi su je preuzeli kao flibustier. Filibusteri su djelovali na brodovima posebno opremljenima za borbu, naoružanima lakim topovima i posadama iskusnih mornara. Njihov je glavni cilj bio hvatanje španjolskih galija na otvorenom moru. Ti su napadi zahtijevali disciplinu, organizaciju i sofisticirane taktike, poput približavanja s vjetrom u leđa, napada s krme kako bi izbjegli prednje topove i ukrcavanja pomoću kuka i mreža. Za razliku od običnih pirata, filibuster nije djelovao impulzivno, već je pažljivo planirao svoje napade. Španjolske rute blaga postale su glavno poprište njihovih pohoda. Od ušća Orinoka do Yukatanskog kanala filibusteri su postavljali osmatračnice kako bi otkrili prolazak galija. Stražari na vrhovima brežuljaka ili drveća palili su vatrene signale kad bi ugledali španjolska jedra, čime su brodovi filibustera mogli presresti mete prije nego što bi stigle do utvrđenih luka. Ponekad filibusteri nisu napadali izravno na moru, već bi se iskrcali na obalu i osvajali gradove s kopna. Jedan od prvih takvih napada bio je pljačkanje grada Campechea na poluotoku Yucatan, koje su izveli francuski filibusteri 1633. godine. Rast aktivnosti bukinera privukao je pozornost Engleske i Francuske, koje su u njima vidjele koristan alat za slabljenje Španjolske. Obje su kraljevine počele izdavati patente za korsare, pretvarajući ove neovisne mornare u gusare pod kraljevskom zaštitom. Ipak, bukineri su zadržali svoj autonomni način života, prihvaćajući patente samo kad im je to odgovaralo. Ta im je dvosmislenost omogućila da se kreću između legalnosti i ilegalnosti, ponekad kao službeni korsari, a ponekad kao pirati bez zastave. Španjolske kolonijalne vlasti suočile su se s neprijateljem kojeg je bilo teško poraziti, jer bi jedan dan djelovao s kraljevskim dopuštenjem, a već sljedeći nestao u šumama Tortuge ili močvarama Hispaniola. Piratske republike postale su jedinstven fenomen u kolonijalnoj povijesti. Bile su to zajednice bez plemstva i privatnog vlasništva, u kojima je svaki član posade imao pravo glasa i udjela u plijenu. Relativna jednakost koja je vladala na brodovima oštro se suprotstavljala krutoj staleškoj strukturi Europe. Kapetani su se birali demokratski i mogli su biti smijenjeni ako izgube povjerenje posade. Takva su pravila poticala lojalnost među piratima i povećavala učinkovitost njihovih akcija. Život na moru bio je uređen strogim kodeksima koji su zabranjivali krađu među drugovima, propisivali novčane naknade za ranjene i strogo kažnjavali kukavičluk u borbi. Uspon Port Royala i Nassaua, raj bez zakona. Sredinom 17. stoljeća Karibi su ušli u novu eru kojom su dominirala dva imena koja su postala sinonim za obilje, grijeh i moć, Port Royal i Nassau. Dok je Španjolska pokušavala održati svoje klimavo gospodstvo, Engleska i Francuska učvršćivale su svoju prisutnost na Antilima, potičući korzare i bukanire, koji su nakon desetljeća napada trebali mjesto za trgovinu, popravak brodova i trošenje svojih bogatstava. Ta su mjesta nastala na otocima koji su prije bili sporedni, ali su sada postali prava srca piratstva. Port Royal na Jamajci i Nassau na Bahamima postali su republike bez zakona, gdje su se moral i autoritet topili u rumu, zlatu i grmljavini topova. Kad je Engleska 1655. godine otela Jamajku od Španjolske, Karipsko more je promijenilo vlasnika.
Osvojanje, kojim su zapovjedali admiral William Penn i general Robert Venables, bilo je dio takozvani Western Design, ambicioznog plana Olivera Cromwella da potkopa španjolsku moć u Novom svijetu. Kad su otkrili da Jamajka nudi duboke uvale, obilje drva i strateški položaj među rutama blaga, Englezi su je pretvorili u svoju glavnu operativnu bazu. Na južnom kraju otoka na pijesku, koji je dijelio lagunu od otvorenog mora, izgrađena je luka zvana Port Royal. Ono što je počelo kao vojno naselje, u nekoliko godina postalo je najbogatiji grad zapadne hemisfere. Port Royal je rastao tempom krijumčarenja i piratstva. Engleski guverneri brzo su shvatili da je najbolja obrana protiv Španjolske dopustiti korzarima da napadaju njihove flote. Za porez na plijen pirati su dobivali utočište, popravke i tržnice za prodaju svojih pljački. Grad se ispunio krčmama, skladištima i bordelima, a njegova je populacija, koja je 1660-ih brojila samo nekoliko stotina stanovnika, 20 godina kasnije premašila 6000. Omjer muškaraca i žena bio je 10:1, a zvuk čekića u brodogradilištima miješao se s povicima kockara i prodavača ruma. Svaki dan pristizale su brodove iz Tortuge, Barbadosa, Martinika ili Bahama s ukradenom robom i mornarima u potrazi za avanturom. Taverni su bili središte lučkog života. Tamo su se sklapali savezi, dijelile pljačke i zapošljavale posade. Imena Henrya Morgana, Christophera Mingesa i Edwarda Mansvelta počela su odjekivati među dimom i čašama. Morgan, porijeklom iz Walesa, stigao je u Port Royal kao korzar s engleskom licencom i brzo se uzdigao do najutjecajnije osobe u gradu. Pod njegovim zapovjedništvom, jamajčanski korzari pokrenuli su spektakularne kampanje protiv španjolskih luka u Srednjoj Americi. Portobelo, Maracaibo i Panama opljačkani su između 1668. i 1671. Svaka ekspedicija bogatila je grad, koji se pretvorio u carstvo u kojem se španjolsko zlato mijenjalo za europsku robu. Londonski trgovci počeli su neizravno financirati te pohode, svjesni da Port Royal nudi brže profite od bilo koje poljoprivredne kolonije. Bogatstvo je transformiralo krajolik. Godine 1670 Port Royal imao je popločane ulice, ciglene skladišta, anglikanske crkve i dvokatnice s pogledom na more. Luka je mogla primiti više od 200 brodova, a njezina tržnica robova postala je jedna od najaktivnijih u Karibima. Međutim, prosperitet je imao cijenu. Grad je bio poznat po svojoj korupciji i razuzdanosti. Engleski kroničari opisivali su ga kao Sodom novog svijeta. Guverneri su tolerirali poroke jer su hranili ekonomiju. Porezi na rum i bordele financirali su utvrde i kolonijalnu administraciju. Svaka taverna imala je svog improviziranog javnog bilježnika koji je zapisivao ugovore o posadama i raspodjeli plijena, pretvarajući anarhiju u sustav. Moć Port Royala temeljila se na složenoj trgovačkoj mreži. Pirati su u grad donosili pošiljke zlata, srebra, kakaa, šećera i tkanina, dok su im europski trgovci prodavali barut, oružje, jedra, užad i zalihe. Sve što je Španjolska pokušavala monopolizirati prolazilo je kroz Port Royal. Mjenjačnice su prihvaćale novac svih nacija, a ingoti su se talili u lokalnim kovnicama kako bi se izbrisalo njihovo podrijetlo. Transakcije su bile toliko česte da je vrijednost britanske funte umjetno održavana visoko u odnosu na ostale engleske kolonije. Grad je postao piratska burza, međunarodno crno tržište koje je podupirala sama kruna. S Madridskim ugovorom iz 1670 Španjolska i Engleska potpisale su mir i međusobno priznale svoja carstva u Karibima. No u Port Royalu nitko nije poslušao naredbu da se zaustave napadi. Korzari su jednostavno promijenili ciljeve. Neki su počeli pljačkati francuske i nizozemske brodove, dok su drugi nastavili napadati Španjolce tvrdeći osvetu za stare uvrede. Guverner Thomas Modiford pravio se da ne zna za te ekspedicije, iako je sam u njih ulagao. U praksi Port Royal funkcionirao je kao autonomni grad država.
sa vlastitim zakonima i ekonomijom temeljenom na pljački. Engleske vlasti u Londonu neizravno su profitirale od njegovog bogatstva i nijedan njihov službenik nije želio intervenirati u tako profitabilnom sustavu. Svakodnevni život u Port Royalu oscilirao je između obilja i nasilja. Mornari su iskrcavali s džepovima punim zlata i praznili ih u jednoj noći. Tučnjave u tavernama bile su stalne, a dvoboji mačevima rješavali su se usred ulice. Lokalni suci, podmićeni ili zastrašeni, rijetko su donosili presude. Umirovljeni bucaneri otvarali su trgovine ili kupovali kuće, miješajući se s trgovcima i časnicima. Govorilo se barem 5 jezika, a crkve su se natjecale s bordelima po broju i posjećenosti. Port Royal bio je ogledalo piratskog svijeta, kaotičan, kozmopolitski i izuzetno bogat. U međuvremenu, na sjeveru Kariba, druga luka počela je slijediti sličan put. Nassau, na otoku Nova Providencija u Bahamima, bilo je skromno naselje osnovano od strane Engleza 1656. godine. Zaštićena uvala i blizina ruta floridskog tjesnaca činili su ga strateškom točkom za nadzor španjolskih flota koje su isplovljavale iz Havane. Tijekom desetljeća Nassau je bio tek ribarska luka, no krajem 17. stoljeća počeo je privlačiti pirate i dezertire koji su bježali od konkurencije u Port Royalu. Kad je Jamajka počela provoditi strožu kontrolu nad piratstvom, Nassau je postao njezin prirodni nasljednik. Luka Nassau nudila je ono što Port Royal više nije mogao, potpunu slobodu. Nije bilo snažnog guvernera niti stalne posade. Pirati su iskrcavali i popravljali svoja plovila bez plaćanja poreza, trgovajući izravno s lokalnim trgovcima. Malo naselje postupno se ispunilo kolibama, tavernama i improviziranim skladištima. Korseari su ga zvali utočište braće mora. Za razliku od Port Royala, gdje je zlato cirkuliralo u novčićima, ekonomija u Nassau temeljila se na razmjeni: rum za streljivo, tkanine za šećer, oružje za robove. Ta neformalnost privukla je mješovite posade iz cijele Europe i Afrike, stvarajući multirasnu i višejezičnu piratsku zajednicu koja nije priznavala nijednu zastavu. Izvještaji iz Havane i Kartažene upozoravali su da Nassau postaje žarište korupcije i opasnosti. Pirati su koristili otok kao bazu za napade na španjolske, francuske i engleske brodove, bez razlike. Plijen se prodavao trgovcima iz Bostona, Charlestona i Providencea, koji su ga potom preprodavali u Europi. Ruta krijumčarenja institucionalizirala se. U samo 2 dekade Bahami su se transformirali iz zaboravljenih otoka u ključni centar ilegalne atlantske trgovine. Pirati nisu kontrolirali samo more, kontrolirali su ekonomiju i informacije. Svaki brod koji je isplovljavao iz Nassaua nosio je vijesti o flotama, vojnim pokretima i bogatstvu koje je putovalo prema Španjolskoj. Istovremeni uspon Port Royala i Nassaua predstavljao je vrhunac piratskog utjecaja u Karibima. Nijedna druga regija svijeta nije koncentrirala toliko bogatstva iz pljačke u tako kratkom vremenu. Iz oba grada koordinirali su se napadi, dijelio plijen i definirale saveze među kapetanima. Posade su se miješale, a piratski kodeksi su se ujedinili, postavljajući pravila o disciplini, nagradama i raspodjeli dobiti koja će utjecati na sve atlantske bande. U tavernama su se raspravljale rute, neprijateljski brodovi i prikladnost prihvaćanja novih privaterskih patenata koje su nudili guverneri. Karipsko more prvi put je imalo dvostruko piratsko srce koje je kucalo između Jamajke i Bahama. Krajem 17. stoljeća Port Royal bio je poznat kao najbogatiji i najzlokobniji grad na svijetu. Njegovi su dokovi bili puni brodova, a ulice prepune zlata. Nassau se pripremao za dolazak nove generacije pirata koji će uskoro pretvoriti njegove pješčane plaže u utočište i njegovu uvalu u slobodno područje. Karibi su dostigli vrhunac svoje pomorske anarhije, a europska carstva promatrala su, nemoćna, kako se njihove kolonije pretvaraju u kraljevstva slobode i nasilja pod crnom zastavom plijena.
Piratski kodeks i život na moru. S razvojem Port Royala i Nassaua, karipsko piratstvo dostiglo je takve razmjere da više nije moglo opstati samo kao individualna ili spontana aktivnost. Kapetani su morali održavati red, spriječiti pobune i osigurati da svaki čovjek dobije pravedan dio plijena. Iz te potrebe nastao je piratski kodeks, također nazvan Articles of Agreement, skup pravila sastavljenih i potpisanih od cijele posade prije polaska na putovanje. Ovaj kodeks nije proizlazio iz nijednog europskog zakona niti kraljevskog naloga. Stvarali su ga sami pirati i imao je obvezujuću snagu na brodu. Onaj tko ga je prekršio suočavao se s kaznama od gubitka svog dijela plijena do smrti. Kodeks se razlikovao od broda do broda, ali gotovo svi su sadržavali odredbe o podjeli plijena. Kapetan je dobivao između 1 i 2 pune porcije, zapovjednik 1,5, a ostatak muškaraca jednak dio. Kirurzi, obrtnici i piloti mogli su dobiti dodatne udjele zbog svoje tehničke važnosti. Cilj je bio spriječiti ekstremne nejednakosti poput onih u redovnim mornaricama Engleske ili Španjolske, gdje su mornari primali jadne plaće dok su časnici bogaćeni. Među piratima poštena podjela poticala je odanost, jer je svaki član posade znao da se bori za opipljivu nagradu. Još jedna temeljna odredba kodeksa odnosila se na izbor kapetana. Za razliku od državnih mornarica, gdje su časnici imenovani od strane krune ili plemićkog naslova, na piratskom brodu kapetan se birao većinskim glasovanjem. Njegov autoritet u borbi bio je apsolutan, ali izvan nje morao se podrediti volji posade. Ako bi kapetan pokazao kukavičluk, bio optužen za favoritizam ili pokazao stratešku nesposobnost, mogao je biti smijenjen u bilo kojem trenutku. Demokracija na brodu bila je stroga i izravna. Svaki pirat imao je pravo glasa u pitanjima broda. To je piratske brodove pretvaralo u mikrorepublike na vodi, vođene zakonom konsenzusa. Kodeks je također regulirao osobno ponašanje. Bilo je zabranjeno krasti od suborca, dezertirati tijekom borbe ili skrivati dio plijena. Svađe na brodu morale su se rješavati kontroliranim dvobojem, obično na kopnu, koristeći ispražnjene pištolje osim jedne metke. Ako bi pirat bio ranjen u borbi, kodeks je jasno propisivao novčane kompenzacije. Za gubitak noge dodjeljivalo se 800 srebrnih pezosa, za ruku 600, za oko ili prst između 100 i 150. Te se kompenzacije isplaćivale iz zajedničkog plijena prije nego što bi se dijelio među članovima. Na taj način život i žrtva borca imali su ekonomsku vrijednost prihvaćenu od svih. Disciplina na brodu bila je stroga. Iako su pirati uživali slobode koje u državnim flotama nisu postojale, suočavali su se i s teškim kaznama ako bi prekršili pravila. Onaj koji bi bio uhvaćen u krađi zajedničkog plijena mogao je biti marooned, dijete ostavljen na pustom otoku s pištoljem i jednim metkom da bira između gladi ili pucanja. Druge kazne uključivale su bičevanje, gubitak porcija ili smanjenje udjela u podjeli. Ove mjere nisu bile namijenjene ponižavanju, već očuvanju preživljavanja grupe u neprijateljskom okruženju gdje izdaja može značiti kraj svih. Život na brodu bio je obilježen rutinom i opasnošću. Dani su počinjali podizanjem crne ili crvene zastave, ovisno o misiji. Svaki je čovjek imao dodijeljeno mjesto. Stražar na glavnom jarbolu, topnik na palubi topova, stolarski majstor u skladištu, kuhar na krmi. Straže su se organizirale u smjenama od 4 sata, a kazna za zaspavanje bila je gubitak dijela plijena iz idućeg napada. Hrana se sastojala od slanog mesa, tvrdih keksa napadnutih bjeloušima, ograničene količine vode i ruma pomiješanog s limunom kako bi se spriječio skorbut. Bolesti su bile česte, osobito zubne infekcije, tropske groznice i loše zacijeljene rane. Kirurg, ako je postojao, bio je jedan od najpoštovanijih ljudi, jer je od njegove vještine ovisio život posade. Slobodno vrijeme također je imalo pravila.
Kockanje je bilo dopušteno sve dok se nije koristilo zlato iz plijena. Pirati su mogli kockati odjećom, duhanom ili rumom. Glazba je bila uobičajena s bubnjevima, violinama i gajdama koje su pratili mornarske pjesme. Mrtvi su bacani u more umotani u jedro, ponekad s posljednjim gutljajem ruma prolivenim u njihovo ime. Unatoč svojoj strašnoj reputaciji, pirati su održavali kolektivne rituale koji su jačali osjećaj bratstva. Mnoge brodove uključivale su u svoj kodeks zavjet uzajamne odanosti, obećavajući spašavanje zarobljenog druga i osvetu njegove smrti. Pirati kodeks također je regulirao odnos prema zatvorenicima. Ako bi se neprijateljski brod predao bez borbe, posada bi obično bila pošteđena i iskrcana. Ali ako bi pružali otpor, pirati su mogli pogubiti časnike ili ih baciti preko palube. Kodeks je propisivao da je nepotrebna okrutnost suvišna jer izaziva otpor kod budućih ciljeva. Glavni cilj bio je zarobiti plijen, a ne terorizirati iz zadovoljstva. Ipak, neki kapetani koristili su strah kao psihološku strategiju, poput Crnobradi, koji je stavljao upaljene fitilje pod svoj šešir kako bi stvorio demonski izgled i prisilio na predaju bez ispaljenog metka. Za mnoge muškarce piratski život bio je poželjniji od službe na državnim brodovima. U britanskoj mornarici mornari su mogli biti prisilno regrutirani, prisiljeni služiti bez zajamčene plaće i podvrgnuti tjelesnim kaznama. S druge strane, piratski brod pružao je jednakost, sudjelovanje u odlukama i mogućnost stjecanja bogatstva u jednoj ekspediciji. Ta privlačnost natjerala je mnoge mornare da dezertiraju i pridruže se piratstvu, što je europske krune prisililo da taj fenomen smatraju izravnom prijetnjom svojoj pomorskoj vlasti. Usvajanje piratskog kodeksa omogućilo je posadama sastavljenima od muškaraca različitih nacionalnosti, jezika i religija da djeluju kao visoko koordinirane vojne jedinice. Pomorski zakon koji su sami stvorili uspostavio je unutarnji red koji im je omogućio da prkose čitavim carstvima. Kodeks nije samo regulirao ponašanje, bio je temelj plutajućeg alternativnog društva gdje se lojalnost mjerila u borbi, hrabrost nagrađivala zlatom, a autoritet stjecao ne po plemenitoj krvi, već snagom volje i kolektivnim poštovanjem. Zlatno doba piratstva. Druga polovica 17. stoljeća otvorila je neviđeno razdoblje u povijesti Kariba, zlatno doba piratstva. To je bilo vrijeme kada more više nije pripadalo carstvima, već ga je na kratko preuzela vlast ljudi bez zastave. Imena Henrya Morgana, Crnobradog, Charlesa Vanea, Samuela Bellamia, Kalika Jacka, Anne Bonny i Mary Read postala su simboli alternativne pomorske moći, neovisne o europskim hijerarhijama. Njihovi brodovi, brzi i naoružani laganim topovima, presretali su španjolske, nizozemske i engleske galione podjednako. Dok su carstva trošila resurse u kontinentalnim ratovima, pirati su iskoristili vakuum moći kako bi izgradili transnacionalnu mrežu koja je između 1650 i 1730 kontrolirala glavne atlantske trgovačke rute. Henry Morgan bio je jedna od najstrašnijih figura početka tog doba. Iz svoje baze u Port Royalu vodio je pohode na Panama, Maracaibo i Portobelo, ključne gradove Španjolskog carstva na kopnu. Svaki napad povećavao je njegovo bogatstvo i ugled, privlačeći stotine ljudi u njegovu službu. Njegovo pljačkanje Paname 1671. godine, izvedeno flotom bukinera različitih nacionalnosti, pokazalo je da pirati mogu napadati ne samo brodove, nego i čitave gradove. Plijen je bio toliko velik da je cijena zlata u Port Royalu privremeno pala zbog prevelike ponude. Morgan je uhićen i odveden u London na suđenje, ali umjesto osude proglašen je vitezom i kasnije imenovan guvernerom Jamajke. Primjer pragmatičnog načina na koji je Engleska koristila piratstvo kao geopolitički alat. Nakon Morgana pojavila se nova generacija, manje povezana s europskim kraljevstvima i sklonija životu izvan zakona. Među njima se istaknuo Edward Teach, poznat kao Crnobradi.
Njegov zastrašujući lik, obavijen gorućim fitiljima, postao je legenda 1717 kada je zarobio francuski brod La Concorde i pretvorio ga u svoj glavni brod, preimenovan u Queen Anne's Revenge. S više od 40 topova, to je bio jedan od najmoćnijih piratskih brodova ikada izgrađenih. Crnobradi nije toliko tražio izravan sukob koliko psihološki teror. Stavljao bi dimne fitilje ispod šešira kako bi izgledao poput demona iz pakla. Njegova sama prisutnost često je bila dovoljna da se posade predaju bez ispaljenog metka. Djelovao je uglavnom na Bahamima i Atlantskoj obali Sjeverne Amerike, gdje je nametao blokade i naplaćivao prolaz trgovačkim brodovima. Velike povijesne bitke i pljačke, spomenuto zlatno doba piratstva, dosegla svoj vrhunac kroz niz bitaka i pljački koje su uzdrmale temelje kolonijalne moći na Karibima. Obalni gradovi, nekada sigurni pod zastavom Španjolskog carstva, postali su mjesta nasilnih napada koje su vodili kapetani u potrazi ne samo za plijenom, već i za strateškom kontrolom nad lukama i pomorskim rutama. Ti napadi nisu bili improvizirani čin vandalizma. Često su uključivali cijele flote, saveze pirata različitih nacionalnosti i vojnu logistiku koja se mogla mjeriti s vojskama samog carstva. Prva velika ofenziva koja je označila početak ovog razdoblja bila je napad na Portobelo 1668. godine pod vodstvom Henrya Morgana. Portobelo, smješten na Panamskoj obali, bio je jedno od glavnih skladišta srebra iz vicekraljevstva Perua. Da bi osvojio grad, Morgan je okupio oko 500 bucanjera i otplovio iz Port Royala na Džamajci. Koristio je lagane brodove koji su se noću tiho uvukli u zaljev. Španjolske obrane koje su se oslanjale na prirodnu snagu luke brzo su bile nadjačane. Morgan je zauzeo grad i zahtijevao otkup od 100.000 pezosa kako bi spriječio njegovo uništenje. Nekoliko dana pirati su pljačkali crkve, skladišta i kuće trgovaca. Ovaj napad pokazao je da čak i najutvrđeniji gradovi carstva mogu pasti pred organiziranom piratskom silom. 3 godine kasnije, Morgan je vodio svoju najhrabriju ofenzivu, pljačku grada Paname 1671. S više od 1200 ljudi prešao je Isthmus s Karipske obale, suočavajući se sa španjolskim trupama na putu. Bitka je završila zauzimanjem grada, koji je tijekom sukoba spaljen. Plijen je uključivao zlato, srebro, bisere i egzotičnu robu iz Pacifika. Opseg napada šokirao je Europu. Panama je smatrana draguljem carstva u tierra firme, a njen pad označio je vrhunac bucanjera kao vojne sile. Požar grada prisilio je španjolske vlasti da premjeste glavni grad na novo mjesto, Panama la Nueva, dalje od obale. Još jedno od najznačajnijih pljački dogodilo se u Marakaibu i Gibraltaru, na jezeru Maracaibo 1669. Morgan i njegovi ljudi sukobili su se sa španjolskom flotom koja je pokušala blokirati njihov izlazak iz jezera. Korištenjem zapaljivih brodova i taktika obmane, pirati su uništavali španjolske brodove jedan po jedan. Kronike bilježe da su topovi bucanjera ispaljivali šrapnele napravljene od eksera, lanaca i komadića metala, izazivajući pustoš među neprijateljskim posadama. Morgan je pobjegao s velikim plijenom, a njegovo ime postalo je simbol nepobjedivosti u Karibima. Ne samo da je Španjolska pretrpjela ove napade. 1683. godine francuski pirat Laurens de Graff predvodio je pljačku Veracruza, glavne luke vicerojata Nove Španjolske. Sa flotom od 5 brodova prevario je španjolsku obranu predstavljajući se kao trgovačka flota. Kad je ušao u luku, izveo je iznenadni napad i osvojio grad za nekoliko sati. Stanovnici su uzeti kao taoci dok su pirati praznili kraljevske skladište. Ovaj napad u srcu Meksičkog zaljeva pokazao je da pirati mogu djelovati s kirurškom preciznošću čak i na gusto zaštićenim teritorijima. Još jedan ključni trenutak bila je bitka kod Ocracoquea 1718. gdje je legendarni Crni Brad doživio kraj.
Nakon što je blokirao luku Charleston i zarobio nekoliko brodova, Crni brat je bio progonjen flotom poslanom od guvernera Virginije. Završna bitka odigrala se tijelo u tijelo na palubi Queen Anne's Revenge. Crni brat je primio više hitaca i rana od mača prije nego što je pao. Njegova smrt označila je simboličnu prekretnicu. Kolonijalne vlade počele su poduzimati izravne mjere za uklanjanje piratske prijetnje. Grad Nassau na Bahamima također je bio poprište odlučujućih sukoba. Početkom 18. stoljeća Nassau je postao piratska republika gdje su ljudi poput Charlesa Vanea, Calico Jacka i Benjamina Hornigolda kontrolirali zaljev bez državne intervencije. 1718. godine kapetan Woodes Rogers poslan je iz Engleske kao kraljevski guverner s misijom obnove reda. Rogers je ponudio oprost piratima koji se dobrovoljno predaju, ali Vane je odbio ponudu i predvodio oružani otpor. Nassau je bilo pod opsadom i nakon nekoliko sukoba pirati su počeli bježati prema sjevernoj Floridi i Indijskom oceanu, što je označilo početak propadanja ovog piratskog utočišta. Među sukobima pirata ističe se konflikt između Charlesa Vanea i Samuela Bellamyja. Oba su se natjecala za kontrolu nad Nassauom i za hvatanje najunosnijih brodova. Vane, agresivniji i nevoljan prihvatiti vlasti, na kraju je bio smijenjen od strane svoje posade koja je izabrala Bellamyja za novog kapetana. Ova epizoda pokazuje kako čak i u piratskom svijetu postoje unutarnji sukobi za vlast i kako demokracija na palubi može promijeniti tijek cijelog broda. Bitke se nisu ograničavale samo na gradove i glavne flote. U Karibima su mali portovi poput Campechea, Trujilla i St. Augustinea bili više puta pljačkani. Pirati su koristili taktike terora kako bi izazvali brzu predaju. Podizali su crvenu zastavu, znak da neće biti milosti, ili crnu, znak da će biti ponuđena mogućnost predaje. Te zastave, pune simbolike, bile su psihološko oružje koje je izazivalo paniku među neprijateljskim posadama. Povijesne pljačke nisu samo stvarale bogatstvo, već su mijenjale geopolitiku Kariba. Španjolska je bila prisiljena militarizirati svoje pomorske rute, graditi tvrđave i reorganizirati flote. Francuska i Engleska počele su preispitivati svoju implicitnu podršku piratima, svjesne da oni više nisu ratni alat već prijetnja vlastitoj trgovini. Karibi su doživljavali razdoblje maksimalnog napetosti, gdje svaki port, svaki otok i svaki tjesnac mogao u bilo koje vrijeme tijekom godine postati mjesto nove piratske invazije. Europske sile protiv pirata. Početkom 18. stoljeća europske sile prešle su od tolerancije prema piratstvu k aktivnom progonu. Ono što je desetljećima bilo sredstvo ekonomske ratne borbe protiv Španjolske, sada je postalo strateški problem za sve imperije. Engleska, Francuska i Nizozemska učvrstile su svoje kolonije u Karibima, uspostavljajući plantaže šećera, duhana i indigota, koje su ovisile o stabilnoj pomorskoj trgovini. Isti pirati koji su prije napadali španjolske galeone počeli su presretati engleske i francuske brodove, izravno utječući na ekonomije koje su ih prije hranile. Godine 1713. Utrehtskim ugovorom završio je rat za španjolsko nasljeđe. Po prvi put, Engleska je stekla službeno pravo legalne trgovine u španjolskom Karibima putem Asienta de Negros, kontrolirajući trgovinu robljem u Americi. Piratstvo više nije bilo korisno. Ometalo je legalnu trgovinu koja je stvarala ogromne profite. Kolonijalni guverneri dobili su izravne zapovjedi da uhvate pirate i pogube njihove vođe. Era korzara s patentima dolazila je kraju. Povlastice korzara su ukinute, a bivši saveznici imperijalne moći postali su izvan zakona. Engleska je prva djelovala. Godine 1718. poslala je kapetana Woodesa Rogersa u Nassau kao kraljevskog guvernera s misijom smirivanja Bahama. Rogers je ponudio oprost piratima koji se dobrovoljno predaju, ali je proglasio izdajnicima one koji nastave pljačku. Mnogi su prihvatili amnestiju, uključujući Benjamina Hornigolda, bivšeg piratskog kapetana koji je postao lovac na svoje bivše kolege.
Međutim, pirati poput Charlesa Vanea i Crne Brejde odbili su oprost i bili progonjeni. Vane je uhvaćen i obješen na Jamajci, dok je Crna Brada pao u borbi kod obale Sjeverne Karoline 1718. godine nakon krvave bitke s brodovima poslanim od guvernera Aleksandera Spotsvuda. U isto vrijeme, Francuska je također suzbila piratstvo. Luka na Martiniku i Guadalupi, koje su nekada bile sigurna utočišta, počele su odbijati pirate i predavati ih vlastima. U španjolskom Karibiku inkvizicija je naredila primjerene kazne za bilo kojeg suradnika pirata, a pomorski ophodnji iz Veracruz, Cartagene de Indias i Havane pojačani su. Izgradnja utvrda poput Castillo de San Felipe u Cartageni i Moro u Havani imala je jasan cilj – spriječiti pirate da pronađu bazu za napade na konvoje blaga. Suđenja i javne pogubljenja postala su spektakl namijenjen odvraćanju potencijalnih regruta. Vješala su podignuta u Port Royalu, Charlestonu i Bostonu. Tijela pirata bila su izložena u željeznim kavezima duž obale kao upozorenje. Stare piratske republike su ukinute. Nassau je postao engleska mornarička baza. Jamajka je pretvorena u trgovačko središte Britanskog imperija. Pomorski putevi počeli su se stalno pratiti. Zlatno doba piratstva ulazilo je u svoj zalazak pod pritiskom kombiniranih kolonijalnih vojski i imperijalne diplomacije. Kraj zlatnog doba. Između 1718. i 1730. piratstvo u Karibima prešlo je od svog vrhunca do gotovo potpunog nestanka kao organizirane sile. Utjecaj zajedničkog vojnog pritiska Engleske, Francuske i Španjolske bio je razoran za posade koje su djelovale iz Nassaua, Port Royala i Tortuge. Trgovinske rute su ojačane, trgovački brodovi su putovali u pratnji ratnih fregata, a luke su počele odbijati ili prijavljivati piratske brodove. Same kolonije koje su prosperirale zahvaljujući krijumčarenju pretvorile su se u baze imperijalnog reda. Pad glavnih kapetana označio je početak kraja. Crnobradi je umro 1718. Charles Vane je uhvaćen 1719. i obješen na Jamajci. Calico Jack Rackham je uhvaćen 1720. i pogubljen u Port Royalu zajedno s većinom svoje posade. Anne Bonny i Mary Read također su uhićene, ali su se privremeno spasile tvrdeći da su trudne. Mary je ubrzo umrla u zatvoru, dok je konačna sudbina Anne izgubljena u kolonijalnim zapisima. Samuel Bellamy već je umro 1717 nakon brodoloma Whydah Galley. U nekoliko godina najstrašnija imena Kariba nestala su s mora. Raspad Nassaua kao piratske republike bio je odlučujući. Dolaskom guvernera Woodesa Rogersa, otok je pretvoren u britansku mornaričku bazu. Rogers je koristio bivše pirate kao lovce na preostale aktivne. Između 1718. i 1725. više od 200 pirata je uhvaćeno i pogubljeno u zapadnom Atlantiku. Oni koji su uspjeli pobjeći migrirali su u druga područja, poput Afričke obale, Madagaskara i Indijskog oceana, gdje su očekivali nove ciljeve. Međutim, isti proces represije ponovio bi se i tamo. Globalizacija pomorskog trgovanja učinila je da piratstvo prestane biti lokalni problem i postane međunarodni neprijatelj. Španjolska, osjećajući da piratska prijetnja opada, ojačala je svoj sustav flota. Izgradnja ratnih brodova u Havani i Veracruz, uz uspostavu sigurnije rute kroz Bahamski kanal, dodatno je otežala piratske aktivnosti. Istodobno prisutnost imperijalne vojske na kopnu spriječila je pirate da osvajaju obalne gradove kao što su činili u prethodnom stoljeću. Port Royal uništeno potresom 1692. godine, a zatim uraganima i požarima, izgubilo je svoju središnju ulogu. Grad je djelomično napušten i zamijenjen Kingstonom, trgovačkom kolonijom pod kontrolom Engleske, zatvorenom za piratstvo. Do 1730. organizirano piratstvo gotovo je nestalo iz Kariba. Malo kapetana koji su ostali aktivni radili su na malim brodovima, izbjegavajući velike sukobe. More koje su nekoć vladale crne zastave počelo je patrolirati imperijalnim mornaricama.
Prijelaz iz piratskog Kariba u kolonijalni Karib bio je potpun, a stare republike plijena ustupile su mjesto novom gospodarskom poretku temeljenom na trgovini robljem, šećerom i duhanom. Mit o zakopanom blagu. S kolapsom piratstva u Karibima i pogubljenjem ili nestankom njegovih glavnih figura počeo je izvirati novi fenomen koji nadilazi povijesne činjenice – rađanje piratskog mita. Iako su bucanjeri i korzari djelovali prema strogim pravilima i rijetko zakapali svoje bogatstvo, narodna mašta pretvorila je stvarnost u legendu. Pretjerane kronike, priče mornara i tiskani letci u Londonu i Amsterdamu počeli su tvrditi da su mnogi pirati, prije nego što su bili uhvaćeni, sakrili svoje blago na pustom otocima, u morskim špiljama i na udaljenim karipskim plažama. Ove priče, pojačane usmenom kulturom, dale su početak jednoj od najpostojanijih fantazija u pomorskoj povijesti – zakopanom blagu koje čeka da bude pronađeno. Najčešće spominjana figura u tim pričama bio je William Kidd, škotski kapetan koji je počeo kao lovac na pirate s engleskom poveljom, ali je završio optužen da je sam postao pirat. Prije njegova zarobljavanja 1699. godine govorilo se da je sakrio ogromno blago negdje u zapadnoj Indiji. Iako je dio zlata pronađen na otoku Gardiners ispred obale New Yorka, ostatak nikada nije otkriven. Ovaj stvarni događaj potaknuo je vjerovanje da su i drugi kapetani, poput Crnobradi ili Bellamija, zakopali svoje plijene na tajnim mjestima zaštićenim šifriranim kartama. U stvarnosti, pirati rijetko gomilaju velike količine bogatstva dulje vrijeme. Piratski kodeks zahtijevao je odmah dijeljenje plijena nakon svakog ulova, a većina je brzo trošila svoj dio na rum, oružje i zalihe. Karte blaga, kakve su prikazivane u kasnijoj literaturi, nisu postojale u povijesnim zapisima toga vremena. Ipak, glasine o tajanstvenim otocima pojačale su se kako su ostaci brodoloma pronalaženi od strane ribara ili trgovaca. Neki brodovi potopljeni tijekom oluja sadržavali su zlato stečeno piratstvom ili legalnom trgovinom carstva. Pronalaženje srebrnjaka uz obale Hispaniola, Kube i Floride pridonijelo je učvršćivanju ideje da je Karibi groblje potopljenog bogatstva. Ostaci Waidah Galija, potopljenog 1717. stoljećima kasnije potvrdili su da su neka piratska bogatstva ostala zarobljena pod valovima bez zahtjeva ikakvog carstva. Literatura 18. stoljeća konačno je pretvorila lik pirata u romantičan simbol. Djela poput A General History of the Pirates iz 1724. pripisana enigmatskom autoru Charlesu Johnsonu, prikupila su stvarne i izmišljene priče o najpoznatijim kapetanima. Knjiga je uvela dramatične elemente poput herojskih govora, skrivenih karata i izgubljenih blaga. Engleska, koja je progonila pirate, počela ih je pretvarati u legendarne likove, reflektirajući prijelaz od straha do nostalgije za vremenom kada su obični ljudi izazivali carstva. Mit o zakopanom blagu simbolizirao je vječnu težnju za slobodom i bogatstvom izvan zakona. Iako je karipsko piratstvo završilo kao povijesna sila u 18. stoljeću, njegove legende počele su prelaziti oceane i smještati se u kolektivno pamćenje, pretvarajući karipske grebene, puste plaže i potopljene galeone u vječne scene potrage, misterija i beskrajne ambicije.